George. Ovo je mama. A ovo je tata. Pepa. Palačinke. Vrijeme je popodnevnog čaja, a mama ima iznenađenje za sve. Danas je dan za palačinke. Palačinke, savršeno! Obožavam palačinke. Svi vole palačinke. Ja sam stručnjak u okretanju palačinki. To prepustite meni. Jesi li siguran, tata? Prošli si put bio ljut kad ti je palačinka pala na pod. Ne, nisam bio ljut. Problem je bio u tavici za pečenje. Mama, možemo li mi pomagati peći palačinke? Da, možete mi pomoći napraviti smjesu. Najprije stavimo malo brašna u zdjelu. Onda dodamo jaje. A zatim mlijeko. A onda sve zajedno izmiješamo. Mama, mogu li ja miješati? Naravno da možeš, Pepa. Pepa voli miješati. George također želi miješati. Ne, George, ovako. Dobro, dovoljno je izmiješano. Sad sjednite za stol dok ja pečem palačinke. Mama je preokrenula palačinku. Hurra! Sigurno možeš baciti i više u zrak. Ti nam, tatice, možeš pokazati kad ćeš samo kretati palačinke. Ta je prva palačinka za Georgia. Mama je stavila malo sirupa na njegovu palačinku. Ukusno. Ovo je palačinka za Pepu. Hurra! Sigurno je možeš baciti više u zrak. Imaćeš priliku pokazati koliko visoko možeš baciti svoju palačinku. Sirup, molim. Odlične su. Ovo je palačinka za mamu. Hurra! Još uvijek ih ne bacaš dovoljno visoko, mamice. Sljedeća palačinka je tvoja, tatice. Pa nam možeš pokazati kako se treba okrenuti. Ukusne su. Gledate li pažljivo? Tajna dobrih palačinki je u kretanju koje treba biti što više. Jedan, dva, tri. Opa! Šašavi tata. Možda je ovo ipak malo previsoko. Kako šteta, a to je bila zadnja palačinka. Ma neće biti teško skinuti. Ajoj, tata ipak ne može dosegnuti palačinku. Ne brini, mislim da znam kako ćemo je skinuti. Djeco, dođite sa mnom. Obuda. Što to mama namjerava učiniti? Kad nabrojim do tri, svi ćemo skakati gore dolje. Jedan, dva, tri, skačemo. Što to oni rade? Uspjelo je. Sad i tata ima svoju palačinku. Tati je palačinka pala na glavu. Tatice, malo sirupa na palačinku? Da, molim. Jedan, dva, tri... Hopla! Odlične su! Šašavi tatica!